Mi sada moramo ići na maksimum, moramo se boriti za državu kako želimo. Promjena neće doći kroz političare na vlasti niti medije koji im služe. Dobro jutro svima, ja sam Filip Raunić, slušate Telegramov dnevni podcast Prvi glas. U uvodu ste čuli citat Josipa Mužića, splitskog svećenika i teologa, s predstavljanja njegove knjige Beskompromisna politika katolika, principi o kojima se ne pregovara. Skup je održan prije par dana i zapravo pretvorio se u jedno okupljanje konzervativno-klerikalne elite. Bili su tu Željka Markić, šefica udruge U ime obitelji, Vice Batarelo, šef zaklade Vigilare, Krunoslav Puškar, čelnik pokreta Muževni budite, koji organizira moljenje na trgovima svake prve subote u mjesecu, Dijana Završki iz inicijative 40 dana za život, koja organizira moljenje protiv pobačaja ispred bolnica. Konzervativci najavljuju borbu protiv novog komunizma, rodne ideologije, zamjene stanovništva, vjernike pozivaju na politički angažman i borbu za 3 principa o kojima nema pregovora: pravo na život, brak kao zajednica muškarca i žene, te pravo obitelji na odgoj djece. O svemu tome, o granicama između crkve i države, o tome, o ovoj novoj potencijalnoj političkoj stranci, razgovaram sa Dalibarom Milosom, doktorom pastoralne teologije i socijalne etike. Gospodine Milas, dobar dan, hvala vam što govorite za Prvi glas. Da krenemo odmah od semantike. Dakle, taj skup je imao naziv isto kao i knjiga, Beskompromisna politika katolika. Postoji li beskompromisno u politici ili je politika skup kompromisa, odnosno bi li beskompromisna politika dovela do jednog fundamentalizma? Upravo to, sve ste u samim pitanjem rekli. Dakle, ono što je meni problematično, sam ton tribine bio je jezik opsade. Dakle, politika živi od kompromisa. Politika jest kompromis i mogućnost moćega. Jedna mogućnost koja nije uvijek idealna, ali kažem, razgovarati se mora i ovdje nisam baš stekao dojam da oni žele razgovarati, nego samo žele nametnuti ono što smatraju svojom istinom i to smatram problematičnim. Da, zapravo se na toj tribini i gospodin Mužić se u svojoj knjizi poziva na Josipa Ratzingera i na njegove neodrecive principe koje je formulirao, dakle već sam ih naveo u uvodu, no čini li se vama da je tu razlika što Ratzinger te principe formulira kao jedan moralni okvir politike, a ovdje je to praktički politički program jedne potencijalne stranke? Pa prva stvar, mislim da tu nema govora o stranci. Dakle, riječ je o ljudima koji već godinama pokušavaju doći blizu vlasti kako bi imali dosta novaca za neke svoje projekte. Oni nemaju baš ni kapaciteta, ni snagu napraviti jednu političku opciju. Ne kažem da ne smiju, da to ne trebaju, ali kažem da ne mogu. Ono što je jako bitno ovdje, puno tu se sad potencira jedno pitanje: smiju li katolici biti u javnosti i u politici? Naravno da smiju. Ne samo da smiju, nego laici u katoličkoj crkvi imaju i pravo i odgovornost i govoriti i djelovati, preuzimati dio tereta koji društvo nosi. Ali ovdje je sad više za mene pitanje kako se taj angažman zamišlja. Je li to angažman koji služi općem dobru ili je to angažman koji se hrane nekom stalnom mobilizacijom protiv nekih imaginarnih neprijatelja? Kada govor konkretno ove ekipe postane ratni bubanj, onda vjera u tome kontekstu prestaje biti svjetlo i postaje reflektor. A kao što znamo, reflektor ne osvjetljuje, reflektor zna često zaslijepiti, kao što je u ovome slučaju tu. Kad ste rekli sam, dobro ste primijetili semantički, čisto sam taj neki ton govora. Ja sam isto čuo tu fraze kao što su diktatura relativizma, zatim iskoristila se riječ beskompromisno. To se izgovara kao neka vrsta konačne dijagnoze, kao da je već sve jasno, više nema prostora ni vremena za nijanse. Takav jezik kod ljudi koji su navikli na crno-bijele slike svijeta ima jednu zavodljivu prednost. Onda je osjećaj čistoće, da je osjećaj koji smo samo mi u pravu, kao da samo smo mi na pravoj strani povijesti. Ali ima jednu neku tihu nuspojavu, on djeluje kao sedativ za savjest. Umiruje nas. Dakle, umjesto razlučivanja, slušanja, kao što ste rekli sami, i razgovora s onima s kojima se ne slažemo, mi dobijamo tu crvene linije koje se ne prelaze. Dakle, umjesto slušanja imamo mobilizaciju, a umjesto kršćanske istine koja je stvarno širina, dobiješ nekav suženi katalog tema koje se pretvaraju u nekav test našeg identiteta i to smatram višestruko opasnim.
Ajmo malo još porazgovarati o toj ulozi katolika u politici u današnjem suvremenom svijetu. Vjerojatno najcitiranija rečenica Svetog Augustina je ona: izuzmemo li pravednost, što je država nego jedna velika razbojnička banda. Sad, kako katolici trebaju djelovati u suvremenim današnjim društvima kako bi pokušali formirati tu pravednost? Pa možemo tu samo ići na Isusov poziv. To je biti svjetlo svijeta i biti sol zemlje. Kao što znamo, ako se jedna juha previše zasoli, ona postaje previše bljutava. Ja znam da je mnogima to teško pojmljivo, ali mi katolici, mi kršćani sebe smatramo instrumentom Božjim u ovome svijetu. Mi nismo tu da dominiramo, mi smo tu da služimo. I to je taj model. Ono što je za mene problem ovdje u Hrvatskoj, to se već događa neko vrijeme, kada se laički pokreti u Hrvatskoj svode samo na nekoliko inicijativa koje su inicijativa koje zapravo polariziraju. Dakle, kod nas je taj model laičkog angažmana koji je stvarno u crkvi obavezan se često svodi na nekoliko tema i tu neku, kažem, stalnu potrebu za neprijateljima, za protivnicima. Uvijek nas neko mrzi, neko nas napada, onda se dogodi ona najveća šteta socijalne nauk crkve, koje je stvarno veliko bogatstvo katoličke crkve, završi kao fusnota. Mi kada zaboravljamo da je osnovna briga svakodnevnog kršćanskog života zapravo etika, pravednost, istinoljubivost, briga za slabije, pošten rad, društvena solidarnost. Ako toga nema, onda oni principi na koje se pozivam postaju slogani. A slogani kada se stalno ponavljaju u nekom ratnom tonu, onda postaju oružje. I tad se više uopće ne radi tu o evanđelju, nego se radi o nekoj takozvanoj disciplini pripadanja. I tu se na kraju sve svede na to, oprostite, ko dijeli novac i kome se dijeli novac za koje projekte. I na kraju ispada sve se vrti oko novca, što ispada jako tužno, jer ima inicijativa koje se mogu odraditi i bez državne ili gradske podrške. Brinuti se, ne znam ja, ustati kada se jedan Nepalac pretuče na ovom trgu, tada se treba pobuniti. A mi tu najčešće šutimo. Kada se društvo dijeli, kada se oni koji su ugroženi i onako marginalizirani, kada se dodatno ugrožavaju, mi tad tu šutimo. I to su neke teme gdje vidimo da taj socijalni nauk na kojeg se oni pozivaju je često jedan običan vic, a ne katolički nauk. Da, mogli smo čuti zaista onako maksimalno zaoštren rječnik na ovoj tribini. Borba, tražimo maksimum, ratna zona, izdaja Krista. Dakle, mogu sumirati ovo što ste rekli da zapravo pridonosi jednoj radikalizaciji u društvu i jednom kulturnom ratu. Tako je. A pazite, ovo nije ništa novo. Dakle, mi imamo u povijesti katoličke crkve, povijesti moderne Europe, takozvani fenomen političkog katolicizma. Sam po sebi također legitiman, ali u Hrvatskoj imamo jednu malo izvitoperenu verziju koja se vodi tom nekom mantrom. U Hrvatskoj živi velika većina katolika, znači Hrvatska država mora biti katolička država, što je kontra nauk katoličke crkve. Onda dolazimo do ključnog problema tu. Takav politički katolicizam, upravo zato što je previše glasan i u ovom slučaju dobro umrežen, on gura od sebe jako velik dio, ne samo ljudi koji nema veze s katoličkom crkvom, nego čak i velik dio umjerenih vjernika. Dakle, on gura vjernika koji je protiv pobačaja, ali isto tako ne želi da mu se država pretvori u moralnu policiju. On gura od sebe vjernika koji brani obitelj, obiteljske vrijednosti, ali isto tako ne misli da su svi oblici, drugačiji oblici obitelji, prijetnja, nekakva moguća apokalipsa. On gura od sebe vjernika koji drži do vjere, do katoličkih vrijednosti, katoličkog identiteta, ali odbija taj nekav ratni govor i stalno traženje krivaca. Onda dogodi se taj nekav paradoks, dok se navodno brani katolički identitet u Hrvatskoj, onda se istodobno se stvara klima u kojoj sve više ljudi osjeća da u toj verziji katolicizma nema za njih mjesta. I to je taj problem. Ima tu još dosta nekih stvari. Ne znam da se tu dolazimo, sami ste rekli, retorika katolika kršćana ne smije biti plemenska. Ona ne smije biti militantna i ne smije se voditi mantrom ili mi ili oni. Zašto ne bi bilo i mi i oni? Hrvatska je dovoljno velika za sve nas. I onda oni se često pozivaju, kada neko dovede njih i njihove metode u pitanje, to je napad na katolike. Nije istina. To je napad na njihov pokušaj preuzimanja vlasti, dolaska do političkih instrumenata, a ne napad na sve katolike u Hrvatskoj. Da,
krenuli su od ova 3 principa koja je formirao i Ratzinger, no onda ako bismo išli dalje i kada bismo sve Božje zapovjedi, sve smrtne grijehe i sve ono što piše u Bibliji pokušali pretočiti u svjetovne zakone, završili bi u jednoj fundamentalističkoj državi, teokraciji, koja bi praktički bila možda i najgore mjesto za život. Da vidimo sad malo kakva je politika službenog Kaptola. Zapravo zagrebački nadbiskup Dražen Kutleša je nedavno stao u obranu molitelja u svojoj božićnoj propovjedi, kaže otprilike da vjera smije i može biti javna. Zanimljivo da se i tribina organizirala u prostorima Glasa koncila, dakle prostorima koje je dao Kaptol. Jel bi vi to protumačili da sad ovi ljudi koji dakle mole subotom, svaku prvu subotu u mjesecu, imaju podršku Kaptola na neki način? Pa gledajte, oni bi to radili i da imaju i da nemaju društvenu, odnosno podršku Kaptola. Prvo, moramo prvo što znači Kaptol, je li Kaptol zagrebački nadbiskup ili je to cijela katolička crkva Hrvatska. Ja ne bih se usudio reći da ova ekipa koja ima svoju tribinu uživa podršku Kaptola. Da uživa podršku iz zagrebačkog nadbiskupa i cijele te ekipe, neko bi se od njih i pojavio na tu tribini. Jedino što imamo, to je izjavu jednoga od njih koji se pozvao na jednu Kutlešinu izjavu kojim on pokušao nekako ugasiti vatru i smiriti strast. Dakle, kao što rekoh, da nadbiskup zagrebački podržava tu ekipu, on bi se i pojavio na toj tribini. To je jako bitno naglasiti. Kad ste spomenuli sami tu temu molitve na trgovima, meni je zanimljivo, ona se redovito opisuje kao takozvana mirna prisutnost, kao nekav diskretan podsjetnik da vjera nije samo za sakristiju rezervirana i to može biti istina, to je istina. Vjera nije samo za crkvu rezervirana, za sakristiju, ali čim se kao jamstvo smisla svega toga i legitimiteta navodi ta neka institucionalna podrška, onda javni trg prestaje biti samo produžetak osobne pobožnosti. Dakle, u demokraciji javni ritual nikad nije samo ritual, on je signal pripadnosti. Tu mislim sad i na sve moguće opcije i ideološke kružoke koji nastupaju u javnosti. Svaka manifestacija u javnosti je poruka moći. Ta neki pokušaj da se nametne osjećaj normalnosti, da se kaže svima mi smo mjerilo, mi određujemo to, mi imamo pravo govoriti kao glas naroda. I to je uvijek iluzija, to je uvijek laž, to nikad nije istina. A ono što je problem, sami ste rekli jako dobro, kad jedan kružok, neovisno kakav on bio i koji on bio, počne doživljavati normalnost kao svoje vlasništvo, taj se dijalog onda brzo pretvara u neku vrstu discipline. I onda tu su tada rovovi itekako praktični. U njima se ne mora misliti i dovoljno je samo pripadati svemu tome i slušati što ti se govori. To je neka vrsta ideologizacije kršćanstva koja se nažalost u Hrvatskoj događa zadnjih nekoliko godina. Izraženo. Ovdje ne bih nekako lišio odgovornosti naše domaće biskupe. Domaći biskupi, imamo stvarno biskupe koji su i pravi pastiri i dobri i umjereni, ali su previše tihi. I to je moj problem. Oni rijetko kada reagiraju. I nekako u tom cijelom procesu demokratizacije hrvatskog društva, uzeti samo jedan primjer, imamo još uvijek vjeronauk u školama. Dobra stvar, kvalitetna stvar, ali ja se pitam, je li vjeronauk u škola u 30 godina, koliko već ne znam, nisam sad dobar s brojevima, je li učinio hrvatsko društvo tolerantnim, boljim i kvalitetnim? Ako nije, dobro je postaviti pitanje zašto nije, što trebamo napraviti da katolici koji su inako recimo većina, barem nominalno, kako da mi postanemo bolji, jer budimo realni, ako je stvarno istina da su katolici većina, statistički jesu, zašto Hrvatska nije raj na zemlji? Zašto mi svako par mjeseci imamo veliki koruptivni skandal gdje je na čelu i gdje uvijek prvi ispliva neko ko se previše glasno busa u svoju vjeru, svoje katoličanstvo? I tu zamjeram puno biskupima koji previše, narod čast iznimkama, koji previše šute. I sad imamo jedan fenomen, imamo jako glasnu, jednu glasnu manjinu koja reagira previše ostrašćeno, prvo loptaški i onda čak i agresivno. Ako se jedan biskup usudi dovesti u pitanje neke njihove misli, navike, običaje, ideje, automatski kreće velika sala uvreda, pljuvanja. Imali su primjer, dakle katolici u Hrvatskoj, taj jedan glasniji dio katolika je prezirao papu Franju.
Isto kao što sada reagira agresivno na svaki istup nadbiskupa riječkog Mate Uzanića. Dakle, govorimo, zapustili smo taj jedan dio katoličkog puka koji reagira previše ostrašćeno i previše agresivno. I tu je ta neka za mene i tuga i nisam baš siguran kako taj dio stabilizirati, dovesti u te neke granice norme, a da se izbjegne još jedna veća podjela i polarizacija, ne samo društva, nego i katoličke crkve u Hrvatskoj. Kad spominjete Uzinića, jel se vama čini da su hrvatski katolici bliži onome što propovjeda i što govori Mate Uzinić ili su bliži ovoj ekipi o kojoj mi danas razgovaramo? A teško mi je reći kome su oni bliži, jer ja ne znam teško je procijeniti kako masa diše. Masa se uvijek povodi za onim koji je glasniji. Ali bi se usudio reći, to mogu potvrditi i izbori, i referendumi, i neke akcije, da je u Hrvatskoj imamo jednu većinu koja je tiha i razumna. Imam problem sa manjinom koji u svakom društvu koja je poprilično glasna i agresivna. I kada su ovi koji su glasni, odnosno manjina koja je glasnija, kada malo više podignu svoj glas, onda se često stekne dojam da imamo stvarno jednu i crkvu i društvo koje je izrazito agresivno, ne trpi strance, ne trpi one koji drugačije misle, a u praksi vidimo da to jednostavno nije istina. I za kraj, jel mislite da je za crkvu danas u Hrvatskoj, ali i globalno, veća opasnost relativizam o kojem govori se na ovom skupu, dakle relativizam moralnih vrijednosti i katoličkog nauka, ili ovaj jedan potencijalni vjerski fundamentalizam, odnosno potencijalno pretvaranje vjere u politički identitet i politički program? Pa, kao što rekao, oni koriste te neke velike riječi da bi pokrili te neke svoje političke, odnosno financijske ambicije, budimo realni. Ja bih se više na drugo pitanje orijentirao. Sami ste dobro naglasili na početku temu laika u crkvi u Hrvatskoj. Mene više zanima, to je jedno pitanje koje mene prvog zanima, koje se bavim već neko vrijeme, konkretno kad govorimo konkretno o katolicima u Hrvatskoj, ne samo sad svećenicima, klericima, biskupima, nego samo laici. Mene samo zanima u Hrvatskoj, mora li svaki pokret laika u crkvi u Hrvatskoj zvučati kod je upravo počeo zadnji rat? Ako je odgovor potvrdan, onda imamo stvarno jako velik problem. Jer vjera koja ne zna govoriti mirno, razumno, inkluzivno, ona prestaje biti svjetlo i prestaje biti sol zemlje. Laičko djelovanje može biti stvarno i drugačije. Ono može biti manje opsednuto i fundamentalizmom i relativizmom, a više usmjereno na opće dobro. Dakle, manje je zainteresirano za kontrolu tuđih života, a više je spremno preuzeti odgovornost za vlastitu zajednicu. Nekako manje je zaljubljeno u kulturne ratove, a više stvarni socijalni nauk crkve. Onaj koji pita kako čovjek pored mene živi, kako on radi, kako plaća svoj stan, kako odgaja djecu, kako se liječi, kako stari, kako gubi svoje dostojanstvo. Dakle, u protivnom, hrvatska inačica, navodno univerzalnog katolicizma, riskira da postane vlastita karikatura. Dakle, toliko destruktivna sama prema drugima, da na kraju sve više djeluje kao neka proces samouništenja destrukcije. Jer crkva koja stalno traži neprijatelje, na kraju najčešće pronađe samo prazninu i to on upravo u vlastitim redovima. Kažem, ja ću ovu ekipu shvatiti jako ozbiljno kada se jednom usude pobuniti protiv maltretiranja vozača i Bolta i Glova, dakle na konstantno maltretiranje stranaca u Hrvatskoj, tada ću shvatiti jako ozbiljno. Do tada sve što za mene izlike, jednostavno šuplja priča. Da, čini se da oni idu u suprotnom smjeru, bilo je riječi na skupu i o zamjeni, takozvanoj zamjeni stanovništva. Hvala vam na ovoj analizi, bio je ovo Dalibor Milas, doktor pastoralne teologije i socijalne etike. Slušali ste Prvi glas, pratite nas i dalje, Spotify, YouTube, Apple Podcast i sve ostale podcast platforme. Pišite nam na prviglas@telegram.hr.